Ima nas na osnovnoj školi Bogembe Primary Blue. Danas nam je prvi dan i početak intervjua sa siromašnom djecom koji ćemo uzeti u program sponzorstva ovdje na ovoj školi. Znači, počeli smo raditi intervju s djecom, pitamo ih o svemu, koliko su siromašni, koliko imaju braće, da li imaju madrac, da li imaju dekicu, da li dijele to s nekim, da li imaju odjeću, koliko puta dnevno jedu, znači kad su imali zadnji obrok, kako postupaju njihovi roditelji sa njima, s njim žive, znači jako, jako nam je sve to važno što ih pitamo, sve zabilježimo i onda ću kasnije od sve te intervjuirane djece, nakon svih tih intervjua koje ću obaviti, oko 100 njih, odabrati onu najsiromašniju djecu, prema onome što ćemo zaključiti da je potrebno i staviti u program za sponzorstvo. Već imamo mnogo sponzora koji čekaju na novu djecu. Ovako to otprilike izgleda. Hvala.